U mestu Bethesda u Marylandu, gde se nalazi bolnica u koju je smešten Trump, je naš Ivica Puljić. Ivice, da li će lekari američkom predsjedniku dozvoliti napuštanje bolnice? To ćemo saznati za nekih pola sata, jer je najavljeno da će dati izjavu. Sve je moguće i da napusti bolnicu ili da napusti. Ovde vidimo neka zbivanja, da je sve više policije na motorima i nekim drugim automobilima oko bolnice, što bi mogao biti znak da će se nešto i dogoditi. Ali dakle, još ne znamo, za pola sata ćemo dobiti odgovor. Nadam se za pola sata. Oni najave da će biti nešto u 3 po američkom vremenu popodne, onda moramo još čekati. Uglavnom, to je sada trenutna situacija. Zanimljivo je da je jedan od savjetnika gospodina Trumpa, odnosno bolje rečeno savjetnica, rekla kako je predsjednik Trump sada iz prve ruke saznao šta je koronavirus i da on sa stručnjak za koronavirus, za razliku od Joe Bidena, koji ne zna iz prve ruke što je to. Biden je inače na svu sreću negativan i danas nakon testiranja ima najmanje 1 do 2 puta čak testiranja na koronavirus. I Trumpova glasnogovornica je također zaražena koronavirusom. Ona je bila često s njim. Također ne nosi masku i to je 3. ili 4. osoba iz pres službe unutar Bijele kuće koja je zaražena. Sve više novinara također koji su zaraženi. I vjerujte da postoji strah od novinara što i kako dalje, jer jednostavno nismo zaštićeni kada smo u ili oko Bijele kuće, tako da ima čak i razmišljanja da se više ne ide tamo i javlja s prostora Bijele kuće. Inače, ovdje je dosta uzbudljivo, velika je galama. Često dolaze iza nas ljudi koji galame preko megafona, nazivaju nas novinare fake news, dakle lažnim vijestima. Sve u svemu jedna zanimljiva atmosfera, rijetko viđena. Vidjet ćemo što će se dogovoriti s američkim predsjednikom. Dakle, saznat ćemo uskoro hoće li biti pušten danas ili ne. Do izbora je ostalo manje od mjesec dana. Koje je u prednosti i šta može da odluči pobjednika? Za sada je u prednosti Joe Biden, u to nema sumnje, na nacionalnoj razini 14%, ali znate, ankete su jedno, stvarno životna je drugo. Treba još toga dosta sačekati i vidjeti, pogotovo u 10 onih zemalja koje mogu biti izborno prevrtljive, ako tako mogu kazati, ali za sada Biden ima tu neku prednost. Ali sjetimo se i 2016. Hillary Clinton imala prednost pa je izgubila izbore, doduše ne ovako veliku kao Joe Biden što sada ima. Za to vrijeme Trumpovi surogati idu Amerikom i probaju nadoknaditi njegovo izbivanje. Dosta se toga radi online kada je u pitanju izborna strategija Trumpove kampanje, a i on sam se nada da bi možda i on mogao se pridružiti. Zanimljivo je da je Joe Biden danas izjavio da nema ništa protiv ukoliko liječnici to dopuste, ukoliko bude ta pristojna jedna distanca između njih, da se održi druga debata koja je zakazana za 15. ovog mjeseca u Miami.